Dobrodošli! Ovaj video traje 2 minute i govori o nama. Mi smo Link Insurance Brokers. Naš je posao osigurati da ste vi adekvatno osigurani. To činimo tako da pregledamo vaše aktivne police osiguranja, analiziramo rizike kojima ste izloženi, provjerimo adekvatnost trenutnog pokrića i pregledamo sve bivše i trenutne štete i odštetne zahtjeve. Razgovor s vama jedan je od važnijih segmenata našeg posla. Važno nam je znati kako je vaše iskustvo s osiguranjem, jesu li vam štete adekvatno naknadžene i razumijete li što ste ugovorili. I ponavljamo, informacije o štetama jako su nam važne. Upravo će one biti temelj kreiranja novih osigurateljnih programa. Naša usluga za klijente nenaplatna. Nas plaća osiguravatelj i to neće povisiti trošak vašeg osiguranja. Našim angažmanom oslobodit ćete i gospođu Maricu iz računovodstva velike količine posla i bespotrebne odgovornosti. Vi ćete svoju odgovornost za ugovaranje osiguranja prebaciti na nas. Mi za svoj posao odgovaramo i financijski, i to policom osiguranja od profesionalne odgovornosti. A tko smo to mi? U Zagrebu nas ima 6 i većina posla zbiva se upravo ovdje. Naš tim u Zadru na usluzi klijentima iz cijele Dalmacije. Ured Opatija zadužen je za Istru, Kvarner i Gorski kotar. Naše reference uključuju posredovanje u osiguranju slušnih aparata, dioptrijskih i sunčanih naočala, hotela, bolnica, arhitekata i brokera, direktora, javnih službenika, gradova, općina, vjetroelektrana i IT kompanija, građevinskih tvrtki, vinarija i vinograda, prijevoza robe, životinja, kina, dječjih vrtića, ljekarni, brodova i jahti, zračnih luka i zrakoplova, knjigovodstvenih servisa, kazališta, vatrogasaca, odvjetnika, komunalnih poduzeća i još mnogo drugoga. Je li ovo dovoljno da postanemo i vaš broker? Nazovite nas!